Dobar dan. Ja sam Natalija Koprenica, viša savjetnica u Agenciji za odgoj i obrazovanje za srpsku nacionalnu manjinu. Danas ću vam predstaviti poznatog pisca i malo manje poznati detalj iz njegovog života da je bio i muzičar, Vladan Desnica. Vladan je rođen u Zadru 1905. godine. Njegov djed Vladimir Desnica je bio poznati dalmatinski političar, veleposjednik, neko vrijeme i načelnik općine u Obrovcu, a i član carevinskog vijeća u Beču. Vladanova baka Olga je poticala iz poznate obitelji Stojana Jankovića, opivanog serdara. Njegov otac Uroš je također bio vrlo poznati političar dalmatinski, doktor prava, i on je zajedno sa svojim ocem Vladimirom potpisnik Zadarske rezolucije koja je otvorila put Hrvatsko-srpskoj koaliciji. Vladan je pohađao osnovnu školu u Zadru, a zatim je nastavio gimnaziju pohađati nakon pripojenja Zadra Italiji u Šibeniku i Splitu. U vrijeme gimnazijskih dana je već pokazivao interes za književnost i za muziku. Često je u kući svoga oca Uroša prisustvovao značajnim razgovorima poznatih intelektualaca. Na njega je najveći utjecaj imao Boško Desnica, njegov stric. Koliki je utjecaj bio tih razgovora i te obitelji na njegovo stvaralaštvo i život, sam Desnica opisuje ovako. Otac mi je bio čovjek velike kulture, ne samo opće, nego i literarne, specijalno, i vrlo istančanog ukusa, odličan stilista. U familiji su uopće to gojili čak 4 ili 5 generacija unatrag. Ima tragova da su imali tog crva pisanja. Čak je prevodio nešto Matavulja na talijanski. Literatura, historija, povijest umjetnosti i filozofija, ali u prvom redu literatura. Nekako je bilo in patrimonio kod mene u obitelji i od najranijih godina sam na to upućen. Spomenuli smo ranije, ako se sjećate, da je u gimnazijskim danima pokazivao interes i za muziku. Posjedovao izuzetno dobar tenor, a napisao je i 14 kraćih skladbi koje je prijavio Autorskoj agenciji Narodne Republike Hrvatske. Vladan Desnica je studirao pravo u Zagrebu i Parizu, a tamo je slušao i filozofiju. Nakon diplome 1930. godine radio je do početka Drugog svjetskog rata u Splitu, u državnom odvjetništvu. Poslije rata je bio na mjestu voditelja pravnog odjela u Zagrebu do 1950. godine, kada postaje profesionalni pisac. Desnica je sa pozornošću i izrazitom radoznalošću čitao i hrvatske i srpske pisce, ali zahvaljujući svojoj širokoj naobrazbi u kojoj je naučio neke strane jezike kao što su francuski, talijanski, ruski, latinski i grčki, mogao je čitati i strane pisce, a neke od njih je čak i prevodio. Od srpskih pisaca cijenio je Lazu Lazarevića zbog njegovog konciznog i jasnog pripovijedanja. Volio je i Lazu Kostića, Dositeja Obradovića, Glišića, Njegoša, Matavulja, Ivu Čipića, Dinka Šimunovića i Mirka Koroliju. A od stranih Stendhala, Flobera, Dantea, Turgenjeva, Tolstoja. Njegovo stvaralaštvo je bogato, a ja ću vam pročitati naslove nekih njegovih najpoznatijih dijela. Svakako su to Zimsko ljetovanje, Olupine na suncu, Koncert, Proljeće u Badrovcu, Slijepac na žalu, Tu, odmah pored nas, Proljeće Ivana Galeba, Fratar sa zelenom bradom, Ljestve Jakovljeve i o pojmovima tipičnog i njihovoj neshodnosti na području estetike. U nastavku ću vam pročitati odlomak iz Proljeća Ivana Galeba, koji je Ivan Galeb je možda najpoznatiji lik u desničinoj književnosti. Da ja pišem knjige, u tim se knjigama ne bi događalo ama baš ništa. Pričao bih i pričao što mi god na milu pamet padne, povjeravao čitaocu iz retka u redak, sve što mi prođe mišlju i duhom. Časkao bih s njim.
Ako uopće ima poezije, tad je poezija ono na što naša misao i naša senzibilnost naiđu lutajući pustopašicom. Upregnute pod bilo što, vođene bilo kojom ucrtanom stazom i uperene na bilo kakvu poentu, one teško nailaze na pravu poeziju. Punio bih mu uši svakojakim buncanjem i maštarijama. Tek tu i tamo, u svakom petom ili desetom poglavlju, malo bih zašarao kao da se to Bože nešto događa ili kao da će se to Bože nešto dogoditi, toliko da bi ga obmanuo pa da me ne napusti, kao što obmanjujemo dijete koje smo protiv njegove volje izveli u šetnju. A onda bih mu opet za daljnjih pet ili deset poglavlja bajao što mi samo od sebe navire na usta. Vladan Desnica je preminuo u Zagrebu 1967. godine i sahranjen je u obiteljskoj grobnici u Islamu Grčkom u crkvi Svetog Georgija pokraj kule Stojana Jankovića. Vladan Desnica, kao pisac, a i kao muzičar, zaslužuje da se prisjetite ovoga o čemu smo danas govorili, posjetite njegov grob u Islamu Grčkom koji se nalazi u neposrednoj blizini Zadra. To možete učiniti na proputovanju, kad budete na ljetovanju s roditeljima ili bilo kojom drugom prilikom. Hvala vam na pažnji. Vidimo se u sljedećem prilogu.